Ustavni sud odbio je tužbe hrvatskih banaka i potvrdio ništetnost valutne klauzule. Za zaprešićke ugostitelje i pružatelje fitness usluga grad osigurao jednokratnu pomoć. Ponovljeni javni poziv za podnošenje zahtjeva za kupnju stana u Kumrovcu. Samoborski fašnik u online formatu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Ustavni sud odbacio je tužbe 7 hrvatskih banaka koje su se žalile na presude Vrhovnog suda i Visokog trgovačkog suda zbog nepoštenih ugovornih odredbi vezanih uz švicarski franak. Naime, Ustavni sud potvrdio je ništetnost valutne klauzule i promjenjive kamatne stope u švicarskim francima. Udruga Franak ostvarila je veliku konačnu pobjedu u kolektivnom sporu protiv banaka zbog nepoštenih ugovornih odredbi vezanih uz švicarski franak. Ovime je 125.000 ljudi koji su ugovarali švicarce dobilo pravo, bespovratno pravo tužiti, znači više niko njihovo pravo ne može ukinuti, to je gotovo. Što se Hrvatske tiče, više banke u Hrvatskoj ne mogu ništa poduzeti da to spriječe. Oni koji su svoje kredite konvertirali, njih 55.000, morat će pričekati odluku Suda Europske unije. O tome imamo li nakon konverzije pravo na tužbe. A 70.000 ljudi koji nisu konvertirali svoje kredite, koji su ih većinom otplatili, a ima možda nekih 5.000 koji još uvijek plaćaju CHF kredite, oni mogu odmah na sud tužiti banke i pokupiti preplaćene kamate, preplaćeni tečaj i pripadajuće zatezne kamate. Neki su već podignuli tužbe i za ništetnost ugovora. Jedan od njih sam ja. Na Vrhovnom sudu se nalazi nekoliko revizija po tome pitanju i ukoliko Vrhovni sud utvrdi da su CHF ugovori ništetni, onda će po tim takvim tužbama svi moći dobiti puno više novca nego samo po odredbama. Svaki dužnik mora podići samostalnu tužbu. Ovih 70.000 koji nisu konvertirali, koji su većinom otplatili svoje kredite, sigurni su, trebaju tužiti i dobit će svoj novac garantirano. Nema šanse da ga ne dobiju. Pomažemo ljudima da dođu do što kvalitetnijih odvjetnika, jer mi imamo dobar popis nekih 150 odvjetnika koji ih mogu zastupati, koji sve znaju o tome. Ljudi se trebaju javiti u udruzi Franak, dobit će sve potrebne savjete i nakon toga potražiti odvjetnika s dokumentacijom iz kredita i tužiti banku. Treba napomenuti da osim CHF dužnika, pravo na tužbu imaju i euro i kunski dužnici, jer su banke s njima sve do 2013. godine ugovarale nepoštene kamatne stope. Grad Zaprešić objavio je javni poziv za dodjelu jednokratne potpore za one čiji su poslovi onemogućeni uslijed pandemije koronavirusa. Mjera jednokratne pomoći ponajprije se odnosi na ugostitelje kojima će biti dodijeljeno ovisno o kategoriji 3 ili 5.000 kuna. Odlukom gradonačelnika Željka Turka, grad Zaprešić raspisao je javni poziv za dodjelu bespovratnih potpora poslovnim subjektima kojima je zbog pandemije koronavirusa djelomično ili potpuno obustavljen rad. Grad Zaprešić suosjeća sa onima kojima je u privrednoj djelatnosti njihova djelatnost najviše pogođena. To su upravo kategorije ugostitelja, tu spadaju i slastičarnice, dakle teretane, odnos fitness centri. Donio sam odluku kojim se sa jednokratnom bespovratnom potporom svima onima iz ove domene, a koje sam malo prije rekao, zatvoreni i uopće ne rade, jednokratno daje potpora od 5.000 kuna, a one koje djelomično rade 3.000 kuna. Prijedlog o bespovratnoj pomoći nije prvi paket mjera koji je donesen za zaprešićke ugostitelje. Grad je već ukinuo porez na potrošnju, a u izradi novog prijedloga pomoći ugostiteljima sudjelovali su Udruženje obrtnika Zaprešić te Ceh ugostitelja. Ovome treba pridodati da je gradsko vijeće već donijelo odluku kojom se oslobađaju, dakle, naši porezni obveznici iz domene ugostitelja poreza na potrošnju. To je onaj, ja bih rekao, naš dio pomoći kojim želimo ovim gospodarskim djelatnostima dati potporu, jednim dijelom financijsku, dijelom olakšicama, kako bi olakšali nastavak njihovog rada kada će to epidemiološke mjere i dozvoliti. Raspisani javni poziv dostupan je na web stranicama grada Zaprešića i može se podnijeti putem e-maila. Općina Kumrovec izdala je ponovljeni javni poziv za podnošenje zahtjeva za kupnju stana iz programa društveno poticane stanogradnje na području općine. Natječaj će biti otvoren do 9. ožujka ove godine.
Općina Kumrovec zajedno s Agencijom za pravni promet i posredovanje nekretninama nastavlja dalje s projektom izgradnje stanova iz programa društveno poticajne stanogradnje. U prvoj fazi planirana je izgradnja jedne zgrade, a po projektu gradnja ukupno njih tri. Tako da bi napravili jedno lijepo stambeno naselje, stambeno poslovno naselje gdje bi mogli smjestiti mlade obitelji, sve obitelji koje nemaju u vlasništvu svoje nekretnine i na taj način zadržati ljude u ovom kraju, a isto tako i privući nove obitelji da nam ovdje dođu i da na taj način možda zaustavimo onaj negativni demografski trend. Svim zainteresiranim građanima općina će izaći u susret te pomoći oko ispunjavanja nužne dokumentacije za prijavu. Pa vjerujem da je ljudima dosta to velika nepoznanica jer ima tu malo i dosta i dokumentacije za ispuniti, ali mi smo tu znači kao općina da pomogne kod ispunjavanja te dokumentacije. Najbitnije je da u kogod se prijavljuje nema u vlasništvu nikakve nekretnine i da na taj način ima čistu situaciju. Omogućujemo ljudima da mogu kupiti dobar stan za malo novaca. Iz općine ističu kako je važno da se do kraja poziva prijavi što veći broj ljudi kako bi se nakon prve završene faze mogao potpisati ugovor sa APN-om te kako bi sama gradnja stanova mogla početi najkasnije u rano proljeće sljedeće godine. Grad Sveta Nedelja poziva udruge proizašle iz Domovinskog rata i udruge koje promiču antifašizam da podnesu prijavu za financiranje programa, projekata, institucionalne podrške od značaja i interesa za grad Svetu Nedelju u 2021. godini. Ukupno planirana vrijednost javnog natječaja je do 170.000 kuna. Pojedina udruga može ostvariti financijsku potporu u iznosu od 5.000 kuna do najviše 50.000 kuna, a može podnijeti najviše do 2 prijave. Svaka udruga u okviru ovog javnog natječaja može podnijeti prijavu za financiranje podrške na razdoblje provedbe do 31. prosinca 2021. godine, iako neke aktivnosti mogu trajati najduže do 15. veljače 2022. godine. Iako je povorka za vrijeme fašnika u Samoboru otkazana, iz grada pozivaju građane da se prijave internetskim putem kako bi ove godine bila izabrana najbolja maska. Također će se u online obliku moći pogledati i besplatne predstave za djecu. Najiščekivaniji događaj u Samoboru definitivno je fašnik. Raskošan karneval kojim Samoborčani tjeraju zle sile iz prethodne godine, opraštaju se od zime i otvaraju svoja srca i nadanja na dolazećem proljeću. Nažalost, zbog epidemioloških mjera, zbog ograničenja ove godine nismo u mogućnosti održati 195. samoborski fašnik, no s obzirom na ovako veliku tradiciju ipak smo odlučili evo barem dio aktivnosti preseliti online, točnije na internet stranice i društvene mreže gdje je tokom vremena fašnika trajanja od 5. do 16. veljače provodimo razne aktivnosti. Kako ovogodišnji fašnik ne bi ostao zaboravljen, putem interneta moći ćete gledati besplatne predstave za djecu, a očekuje nas i virtualni izbor najbolje maske. Maskirajte se, slikajte u svom domu, zalijepite nam sliku, pošaljite nam sliku i one sa najviše lajkova će osvojiti vrijednu nagradu. Iz grada pozivaju posjetitelje da prošetaju glavnim Samoborskim trgom, gdje ih očekuje izložba dječjih radova, te naravno nezaobilazne krafne kojima rijetki mogu odoljeti. Naravno, krafne koje se proizvode u Samoboru nema onako velike ponude kao što smo naviknuti ranijih godina, ali sa sečarnice u gradu Samoboru svejedno ih proizvode, tople su, mirisne, ukusne i evo, barem tako nekako danas vrate u fašnik kao što smo naučili biti. Radi što bolje informiranosti puka, u tisak su puštena i službena fašnička glasila, Sraka i Ričet. Ričet i Sraka, naše poznate fašničke novine, izdane su ove godine nešto manje su tisnute, s obzirom da nema naravno velike količine ljudi koji posjećuju Samobor, ali naravno one se mogu pročitati i online na našim stranicama, tako da evo sve informacije od videa kako izraditi masku za djecu, online predstava, sve je dostupno na našim web stranicama. Pratite nas, sudjelujte i evo, vidimo se u Samoboru i ove godine, ali naravno u punom obimu i sljedeće godine. Zbog izrazito smanjenih zaliha svih krvnih grupa, Gradsko društvo Crvenog križa Krapina u suradnji sa Hrvatskim zavodom za transfuzijsku medicinu Zagreb organizira izvanrednu akciju darivanja krvi.
Akcija će se održati u srijedu, 10. veljače 2021. godine, u Pučkom otvorenom učilištu Krapina od 9 do 16 sati. Pozivaju se svi dobrovoljni darivatelji koji su mogućnosti darovati krv da se odazovu na ovu izvanrednu akciju darivanja krvi. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 12.17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.